Ovo je mjerna postaja na Jelasu, a ovo mjerna postaja kod stadiona kraj Save. Vrijednosti koje posljednjih dana mjere ostaju samo brojke jer malo je onih koje zagađenje zraka uopće zanima. Ne pratite više tu temu? Nisam dugo, ali interesira me. Pratite inače te podatke naše mjerne postaje? Nekako su Brođani prestali uopće pratiti tu temu? Pa očito pritisnuti su drugim stvarima, ekonomskim, opstankom, poslom. Jel pratite uopće više tu temu? Ne. Međutim, okretanjem glave na drugu stranu problem se ne rješava, što potvrđuju i današnja mjerenja. Ovo su podaci s mjerne postaje Brod 2. Lebdeće čestice PM2,5 od vikenda su u crvenom, iako im je koncentracija danas bila u padu. Indeks kvalitete zraka kaže loše. Ne čudi me, mislim, ništa to ekstra nije. Preporuka manje hodanja, a da se ne diše, to ne mogu. Ne disati se ne može, ali je li uistinu tako da se među nemoguće stvari ubraja i pronalaženje rješenja za onečišćenje zraka? Na pitanje koje se teorije o onečišćenju zraka najviše priklanjaju, Brođani odgovaraju. Pa šta da vam kažem, ne razumijem. Eto, jednostavno ne razumijem šta se dešava. Jer vidim da u svijetu je sve poludilo. I to meni sad nije jasno. Što vi mislite da je uzrok? Moja kapitalistička hiperprodukcija. Ništa drugo? Ma ništa drugo, uopće grabiš poslodavaca uopće na globalnoj razini. Mi proizvodimo zrak sa autima, sa svim tim. To je problem. Znači mi smo problem? Mi smo problem, da. Mi moramo malo više pješke hodati. Iz Eko Integrala priču o onečišćivačima zraka sažimaju ovako. Mi smo u toj situaciji da nemamo ni točno definirane zagađivače. Međutim, velik problem je i indiferentnost koja u javnosti postoji kada je ovaj problem u pitanju. Interesa za njegovim rješavanjem možda nedostaje, ali zanimljivo ne i optimizma. Mislite da će se riješiti problem? Pa normalno će se riješiti. Pa sad već rafinerija ne radi, ne znam zašto taj zrak. Hoćemo li kad riješiti taj problem? Pa jedina globalnom akcijom. Imam povjerenja u naše vodstvo. Iz Eko Integrala smatraju da bi ovu temu ponovno trebalo vratiti u centar pozornosti. Trebalo bi svake godine, možda ne jedno, možda i dva, tri puta posvetiti dok se zrak u Slavonskom Brodu se ne očisti, bar jednu točku dnevnog reda posvetiti i u gradskom vijeću i u županijskoj skupštini i toj problematici. Poruka onda za mlade generacije, trebamo li se mi boriti da se taj problem kod nas sa zrakom riješi? Ma bi, samo tko. Ajde nađite neko tko će to napraviti. Ako netko misli da ne postoje razlozi zbog kojih bi se trebalo zalagati za rješenje problema, razuvjeriti bi ih mogle brojke. A one kažu, u posljednjih 365 dana, čak 44% dana udisali smo onečišćen zrak, a kada se sve zbroji, ukupno oko 2 tjedna, to onečišćenje bilo je ekstremno.